Učenje Kur'ana ubraja se u odlikovane ibadete za koje slijedi neizmjerna nagrada. Slušanje učenja Kur'ana također ima veliku vrijednost za koju će vjernik biti nagrađen. Poučavanje Kur'anu je jedan od najčasnijih poslova, a mjesta u kojima se uči i poučava Kur'an blistaju stanovnicima nebesa kao što zvijezde sjaje stanovnicima zemlje. Evo kako naš poslanik Muhammed a.s. govori u jednom hadisu o časnom Kur'anu. On je jasni govor i nije lakrdija. Ko napusti Kur'an iz oholosti, Allah će ga uništiti. Onoga ako traži uputu u nečemu drugom, Allah će u zabludi ostaviti. Kur'an je čvrsto Allahovo uže, on je mudra opomena i pravi put. Strasti ga ne mogu iskriviti, niti ga jezici mogu izmijeniti. Njega se učeni ne mogu zasititi, niti se on stalnim ponavljanjem može istrošiti. Nema kraja njegovim divotama. Kur'anu, kada su ga čuli, ni džini nisu mogli odoljeti, a da ne kažu: mi smo doista Kur'an koji izaziva divljenje slušali, koji na pravi put upućuje. Ko po Kur'anu govori, istinu govori. Ko po njemu radi, bit će nagrađen. Ko po njemu prosuđuje, pravedan je. Ako poziva njemu, upućen je na pravi put. Svaki vjernik ima obavezu učiti Kur'an, redovno provoditi vrijeme s Kur'anom, te neke odlomke iz Kur'ana naučiti napamet. Učenje pojedinih dijelova Kur'ana napamet je neophodno kako bi se mogao obaviti namaz. Učenje Kur'ana se preporučuje zbog mnogobrojnih koristi, a ovo su samo neke. Učenjem Kur'ana ulazimo u odabrano društvo. Muhammed a.s. je rekao: onaj ko vješto uči Kur'an bit će skupa s časnim pisarima i čestitim melekima. Kur'an također liječi naša srca. Allah dželešanuhu kaže: mi objavljujemo u Kur'anu ono što je lijek i milost vjernicima. Kur'an se zauzima za one koji ga uče. Muhammed a.s. je rekao: učite Kur'an jer će se Kur'an na kijametskom danu zauzimati za one koji su ga učili. Druženje s Kur'anom povećava nam nagradu i stepen u džennet. Muhammed a.s. je rekao: ko prouči koliko jedan harf iz Kur'ana imat će nagradu, a za dobro djelo nagrada je 10-struka. Na sudnjem danu će se reći onome ko je učio Kur'an: uči i penji se. Uči kao što si učio na dunjaluku, jer tvoj stepen u džennetu će biti tamo gdje proučiš posljednji ajet. Sljedeća nagrada je nagrađivanje roditelja onoga ko uči. Muhammed a.s. je rekao: ko bude učio Kur'an i radio po njemu, Allah će njegove roditelje na kijametskom danu krunisati krunom koja će biti blještavija od sunčeve svjetlosti. Draga i poštovana braćo i poštovane sestre, vjernik i vjernica koriste svaku priliku da uče Kur'an, gledajući u tekst ili napamet. Neki od ashaba, to jest suvremenika Allahovog poslanika, su sedmično učili kompletan Kur'an, neki mjesečno, a neki za nekoliko mjeseci. Ramazan je idealna prilika kako bismo osvježili naša srca učenjem Kur'ana. رمضان يا حبيب رمضان ليتك